Daleko od gradske Vreve u prirodu Maruševca, u srednjoj školi s pravom javnosti obrazuju se učenici iz cijele Hrvatske u dva programa. Opće gimnaziji i za medicinske sestre, odnosno tehničare. Ono što je posebno u našoj školi, to je možda upravo inzistiranje i zalaganje za odgojne vrijednosti, za razvoj odgovornosti, zdravog stila življenja, za duh poduzetništva, za vedrinu i prijateljstvo. Kod nas je nastava, s obzirom da škola nije velika, organizirana prilično individualizirano i u manjim skupinama. To znači da možemo raspoznati i razaznati koji su darovi i sposobnosti svakog učenika i onda ih prema tome usmjeravati. U sklopu škole je besplatan učenički dom u kojem se poslužuje zdrava prehrana. Škole partneri u Velikoj Britaniji, Njemačkoj i SAD-u omogućuju stjecanje znanja u području engleskog i njemačkog jezika te u području medicinskih znanosti.